Vidjeli smo, skladišta su puna, pomoć i hrana pristižu, zajedništvo, Hrvatska je cijela ujedinjena, ali opet ima dosta te nekoordinacije, dakle, pa evo i nas novinare, ljudi na terenu potežu za rukav i kažu nije došlo do nas, nema pomoći, čekamo kućicu, čekamo statičare, dakle razno razne su tu. Prošlo je dva dana. Prošlo je dva dana i još koji dan i sve će to, mislim, teško je to objasniti nekome ko je ostao bez kuće ili čija kuća nije upotrebljiva, ko nema gdje, tako da teško je to racionalizirati. Ali ovo što vidim, a iz nekakvog iskustva, ovo se radi dobro. Evo baš dobro, uvijek može bolje. U komunikaciji ste s građanima kojima su domovi oštećeni, što vam kažu, kakav vam je dojam dva dana nakon? Pa ljudi su očajni i preplašeni su. I to vidim u Zagrebu, a kamoli ovdje. Dakle, ljudi se boje, ne žele spava doma. I očito će proći nekoliko tjedana da se to sve skupa opet smiri. A ovaj kraj uvijek neki novi početak. Svaki 50 godina, zadnjih 100 godina je stradao. Jedna strana, druga strana, jedan rat, drugi rat. I sad su tu svi zajedno. Hrvatskoj je ove godine pogodilo nešto što ni mnogo jače ekonomije i gospodarstva ne bi ostala imuna na to. Bojite li se kako ćemo mi nastaviti dalje 2021. po tom pitanju? Oprezan sam, ali se ne bojam. Nastavit ćemo. Život ide dalje. Život te gura u novi dan. Nije ni bajka ni san. Ne možeš, moraš se boriti. Siguran sam da žilavost naših ljudi na kraju uvijek riješi svaki problem. Biće teška godina, ali uvjeren sam, a nije mi niš drugo preostalo nego vjera, da će biti ipak ljepša od prethodne, jer kao što se govorilo u onom filmu, tko je nju upoznao, ni pakao mu neće biti težak. Što mislite, koliko bi obnova na ovom području mogla potrajati? Koliko će proći da se stvari vrate na normalu, život da se vrati na normalu? Mislim, ovdje ni normala baš nije bila sjajna. Ovdje, ovaj kraj koji se naprosto napušta, depopulacija je ogromna, nevjerojatno, relativno blizu Zagreba. Pa vi kad prođete zadnjim krajem Turopolja, ovaj Tovanić i ta sela, koja su nekad bila opjevana u pjesmama, život nestaje. A nekakvo relativno bogatstvo je na domak. Inače, Hrvatska dosta neobičnog je izgleda i oblika, neuobičajenog, a i u razvojnom, dinamičnom smislu je neobično. Na nekim mjestima ima stvarno bogatstva i dobrog života, a na nekima gdje to čovjek ne bi očekivao, nema. Recimo, ja sam uvijek uspoređivao ovaj kraj Dalmatinsku Zagoru. Dalmatinska Zagora djeluje, potrebit ću izraz, bogatije od ovog. Naprosto, kao da ima više života i više se radi, nije to savršeno. Ovo je kraj kojim će trebati posvetiti. Drugo, ovaj kraj strašno strada u ratu. To se obično ne ističe u prvi plan, ali nije možda bio srušen kao Vukovar, ali žrtve, gubici i sve skupa što ih je pogodilo su usporedili. Ovdje je rat prošao grozno. Je li prerano još govoriti koliko je šteta? Šteta je velika, ali ponavljam, ovo je mala, ovo su mali gradovi. Dakle, ta šteta će se sanirati. Doći će milioni eura iz EU, što grantovi, što praktički beskamatna pomoć, dakle, i što novac koji se uopće neće vraćati, dakle, darovan novac. Međutim, pitanje je tko će ovdje imati interesa živjeti. A to se ne može događati spontano, dakle, to država mora na neki način utjerivati. Ili dići ruku od svega, ljudi su ogorčeni, naprosto. I prvi dan kada je bio potres, vidite u Petrinji ljude koji su bijesni na sve. I na mene, i na vas, i na bilo koga, jer se osjećaju deklasirano i ostavljeno, ne? Teško da se sad u nekoga, posebno u ovu vladu, može uprijeti prstom i reći vi ste odgovorni za to. Petrinja je grad koja, sad smo u Glini, ali Petrinja je grad koji je u vrijeme varaždinskog generalata nastajao, pa onda je bio poseban centar krajine. Vidi se po građevinama, sad su se neke srušile, da to nisu bile jeftine kućice, to su bile ozbiljne kurije i zgrade za to vrijeme. Tu negdje na Banovini, Baniji, 60 km, 50 km od Zagreba. Međutim, ostalo je nekako sa strane. To je to. Je li ovo prilika da se to promijeni? Sad ipak je sve srušeno, novi početak. Ja mislim da je sad nekako prilika, da ne bi bio, da to ipak ne bi bilo na predugačkom štapu, da je to prilika da se ovo što je uništeno obnovi, da se ljudima da nekakvi resursi, nekakva nada, nekakva, naprosto ono, nešto za što se mogu uhvatiti. To je danas ovaj kontejner, ali samo danas, još neko vrijeme. To je još koji tjedan vojarna Hrvatske vojske u Petrinji,
koja je nekim slučajem baš obnavljana i eto baš se tu dogodio potres i eto baš tu može doći 500 ljudi čiji domovi su uništeni ili su u neupotrebljivom stanju, a jako su blizu. Ali može se dogoditi da nije tako. To je olakotna okolnost. Međutim, i vojarna se mora vratiti svojoj primarnoj svrsi, što znači da vlada mora naći načina da te ljude zbrine, a to će na tako kvalitetan način biti teško u Petrinji. Jer alternativa za vojarnu su kontejneri. Vojarna je bolja, ali vojarna se mora vratiti vojsci za neko vrijeme, a do tada kuće neće biti nam dolje. Uglavnom, da Bog da živi u interesantnim vremenima, to se opet ponavlja. Hvala. To je to, hvala vam. Sve najbolje još jednom i također. Doviđenja. Opa! Eto, previše sam baš vidio. Ajde.